Dragi gledatelji, evo nas ponovno zajedno, a samo za vas imam novu frizuru. Mnoge nas zanimljive stvari očekuju u ovoj epizodi, pa pređemo na ono konkretno. Siguran sam da vi isto kao i ja željno očekujete 2020. godinu i novi stadion na Pampasu. Stoga će vas zasigurno zanimati ono što slijedi, a to su radovi u posljednjih 6 mjeseci na trenutno najvećem gradilištu u Osijeku. Završena je prva faza radova na izgradnji novog stadiona i kampa NK Osijek na Pampasu. To se odnosi na višemjesečno nasipavanje terena miješanim kamenim materijalom, u prosjeku metar do metar i pol u odnosu na prethodno uređenu i poravnatu površinu na svih 15,3 hektara zemljišta. Spominjali smo u više navrata kako su brojni kamioni svakodnevno dovozili materijal. A iako se to mnogima čini kao najlakši dio posla u cijelome projektu, spomenut ćemo jedan detalj koji ipak svjedoči o kompleksnosti onoga što je do sad odrađeno. Naime, odstupanje od samo 1 cm na bilo kojem dijelu zemljišta kada je riječ o spomenutom nasipavanju, nužno bi zahtijevalo i novih 1500 kubičnih metara materijala. Kada bismo to krajnje pojednostavili brojem kamiona, za taj jedan jedini centimetar moralo bi ih se napuniti i dovesti još 80. U idućoj fazi slijedi bušenje takozvanih pilota za temeljne konstrukcije kojih će biti oko 1000 komada. Ti bi radovi trebali biti završeni do proljeća iduće godine, kada će s ljepšim vremenom započeti onaj dio projekta koji se odnosi na građevinsku infrastrukturu. U zaključku, sve se odvija planiranom dinamikom. Naša najmlađa i najbrojnija skupina je upravo ona iz otvorene škole. Kako se tamo upisati i koliko ih točno ima, pogledajte u sljedećem prilogu. Pošto je ovo zimsko razdoblje, prešli smo u dvoranu, inače smo na stadionu. Dobne skupine koje su u otvorenoj školi su one zadnje dvije u vrtiću, znači djeca od 5 i 6 godina i prva 4 razreda osnovne škole, dakle to su djeca koja su trenutno ovdje s nama, iza nas, u dvorani na Jugu 2 i 5, 6 i 7 razredi na stadionu. Mi primamo svu djecu, dakle bez obzira na talenat, na znanje, na sposobnosti, trenutno brojimo oko između 220 i 230 djece. Dolaze nam djeca ne samo iz Osijeka i bliže okolice, nego dolaze djeca iz Valpova, iz Miholjca, iz Belišća, 2 puta tjedno. Neki od njih su čak i registrirani u nekim klubovima, nastupaju, igraju utakmice, ali evo sa velikim zadovoljstvom dolaze i kod nas na otvorenu školu nogometnog kluba Osijek. Što je najljepše, što te najviše veseli? Nogomet. Naravno nogomet. Igrao bi ga svaki dan? Da. Tebe? Treniranje mi je najbolje zato što ćemo onda moći bolje igrati nogomet. A kakvo ti je društvo ovdje? Super, imam puno prijatelja koje poznajem iz vrtića i škole. Jeste zadovoljni sa trenerima? Jako. Da, jako. Smo zadovoljni sa trenerima. I ajmo zajedno za koga se navija. Osijek! Stavili smo GoPro kameru na jednog od naših igrača tijekom treninga. A na vama je da pogodite o kome se radi. I to u novoj rubrici Inside. Okay.
Ko je tvoje gricka lice? Otkri ga uz Bobi. Bobi, sva lica gricka lica. Mario Mihić Miha čovjek je od kojeg sam naučio mnogo. On je uistinu hodajuća enciklopedija. Miha, enciklopedija, Mihipedija. Kada je netko uz jedan klub dugi niz godina, onda je nekako logično da puno toga pamti, rekao bih čak i bilježi iz različitih vremenskih razdoblja. Meni se eto posrećilo da vrlo aktivno pratim nogometni klub Osijek, evo sada gotovo već punih 35 godina. Prvo kao navijač sa istočne tribine, a od 1991. i kao novinar koji se bavi doslovno klubskom svakodnevicom. To je na neki način bio i povod pokretanja nove rubrike koju možete pratiti na klubskoj web stranici pod nazivom Mihipedija. Eto, u njoj pišem o mnogim događajima, utakmicama, igračima, trenerima, raznim drugim osobama iz nogometnog kluba Osijek kroz njegovu dugačku povijest. I još samo na kraju, sve Mihipedije, naravno u tekstualnom obliku, možete pronaći u opisu ovoga videa, dakle ovdje. A u subotu se svakako vidimo na derbiju i toplo se obucite. A toplo će se obući i Trix Gameplays koji je nagrađen šalom za najzanimljiviji komentar iz prošle epizode. Molimo te da nam se javiš na našu službenu Facebook stranicu. A ovoga puta ne nagrađujemo šalom, već šalicom. Da biste osvojili šalicu, komentirajte ispod ovoga videa i pretplatite nam se na kanal. A mi ćemo još jedan puta najzanimljiviji, najbolji, najoriginalniji komentar nagraditi upravo ovim ovdje spomenutim predmetom. Pitali smo našeg Peru Bočkaja nekoliko pitanja u jednoj minuti. Što i kako nam je odgovorio? Treba vam samo 60 sekundi da saznate. Nogometni idol. Ronaldo. S kojim igračem iz prošlosti ili sadašnjosti bi najviše volio igrati? Fran Karačić. Tko je najbolji igrač s kojim si igrao ili protiv kojeg si igrao? De Jong. Od svih golova u karijeri, koji ti je najdraži? PSV. Tko se najbolje oblači, a tko najgore u momčadi NK Osijeka? Muzafer Ejupi, ne znam, najgore. Vježbaš li proslave golova ispred ogledala? Ne. Najdraže jelo i piće? Piće kola, jelo, pizza. Najljepša žena na svijetu? Sandra. Koliko si najviše kila imao? 85. Tko bolje izvodi slobodnjake, ti ili Žuninja? Žuninja. Igraš li Fortnite? Ne. Koji je tvoj najveći strah? Strah? Strah. Visina. Automobil i snova? Mercedes. Iz kojeg predmeta si imao najbolje ocjene, a da nije tjelesni? Dragi gledatelji, došli smo do kraja i druge epizode. Za dva tjedna ćemo naučiti nešto novo iz Mihipedije i pogledati neke nove dumine. A do tada pratite i bodrite NK Osijek i doviđenja.